Dobar dan, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić, u Dnevniku 1 gledajte. Biden potpisao povijesni zakon koji omogućuje ubrzanje slanja vojne opreme Ukrajini. Macron se u Strasburu založio za stvaranje Evropske političke zajednice. Plenković najavio novi posjet na najvišoj razini dužnosnika Evropske unije Sarajevu. Predstavljeno istraživanje indikatori razina medijskih sloboda i sigurnosti novinara u Bosni i Hercegovini 2021. godine. Francuski predsjednik Emmanuel Macron založio se u Strasburu za stvaranje Evropske političke zajednice kako bi se povećala suradnja Evropske unije sa drugim evropskim zemljama, pošto pristupanje tih zemalja Evropskoj uniji nije realno u skorijoj budućnosti. Kao jedno od takvih zemalja Macron je naveo Ukrajinu, za koju smatra da neće još desetljećima ući u Evropskoj uniji. S tim bi zemljama Evropska unija surađivala o političkoj suradnji i kolektivnoj sigurnosti, što je prema Macronu korak prema sigurnosnoj arhitekturi koju trebamo. Format suradnje s drugim evropskim zemljama samo kroz evropske integracije blokira u određenoj mjeri energetsku, kulturnu i drugu suradnju, smatra francuski predsjednik. Nous savons tous. Naša je povijesna obveza sada odgovoriti na ove nove izazove i stvoriti ono što bih danas ovdje kvalificirao kao Evropsku političku zajednicu. Ova nova evropska organizacija omogućila bi demokratskim evropskim narodima koji se pridržavaju naših vrijednosti da pronađu novi prostor za političku suradnju, za sigurnost, za energetsku suradnju, suradnju u prometu, za ulaganje u infrastrukturu u kojoj bi ljudi mogli cirkulirati, posebno mladi. Udruživanje snaga ne bi značilo da ćete se na kraju u budućnosti pridružiti Evropskoj uniji, a isto tako ne bi bilo ograničeno na one koji su napustili Evropsku uniju. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden potpisao je sinoć zakon koji bi trebao osigurati lakši prenos vojne opreme u Ukrajinu, kao i izdvajanje znatno većeg novca iz proračuna za financiranje vojnih potreba ove države. Zadnji sličan zakon potpisan je tijekom Drugog svjetskog rata. Po uzoru na zakon iz Drugog svjetskog rata, potpisani zakon takozvani Land Lease daje američkom lideru Josephu Bidenu ovlaštenje da postigne brze sporazume s Ukrajinom kao i s drugim istočnoevropskim zemljama o isporuci opreme, zaobilazeći neke od trenutačnih vašingtonskih opterećujućih birokratskih pravila. Ukrajinci se svaki dan bore za svoje živote. Cijena borbe nije jeftina, ali prepuštanje agresije još skuplje. Potpisujem ovaj zakon koji pruža još jednu važnost sredstvo koje će direktno podržati vladu Ukrajine i ukrajinski narod u njihovoj borbi za odbranu zemlje i demokratije od brutalnog rata koji vodi Putin. Zakon o zajmu za demokratsku obranu Ukrajine je posljednji put u sličnom formatu potpisan tijekom Drugog svjetskog rata, kada su SAD financirale saveznike u Europi u borbi protiv nacističke Njemačke. Sjedinjene Države su tada Europi isporučile 50,1 milijardu dolara pomoći u okviru sličnog zakona, što je ekvivalentno iznosu od 690 milijardi dolara danas. Predsjedateljica Zastupničkog doma Američkog kongresa Nancy Pelosi ranije izjavila kako je zakon koji je tada potpisao predsjednik Roosevelt preokrenuo tijek Drugog svjetskog rata. Land lease je bio model suradnje u borbi za demokraciju tada u Drugom svjetskom ratu i model za nas kako dalje. U svom obraćanju 1941. godine Roosevelt je objasnio da je sama demokracija bila pod strašnom prijetnjom, ne samo u Europi, već širom svijeta. Tada je pozvao Kongres da pruži ruku saveznicima i ojača njihovu odbranu kako bi mogli pobijediti zlo fašizma. U međuvremenu ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski potvrdio je da je predao drugi dio službenog upitnika za dobivanje kandidature za članstvo u Europskoj uniji tijekom videorazgovora s predsjednicom Europske komisije Ursulom von der Leyen. Danas smo napravili još jedan korak, vrlo važan, ne samo formalni korak na našem putu ka Europskoj uniji. Ukrajina je dala drugi dio odgovora na poseban upitnik koji mora ispuniti svaka zemlja koja želi biti dio Europske unije. Obično su potrebni mjeseci i mjeseci, ali sve smo učinili za nekoliko sedmica. Ovo je dokument koji sadrži hiljade stranica. Za to vrijeme na istoku Ukrajine vode se žestoke borbe. Granatiranja su stalna, a tijekom jučerašnjeg dana u napadima na školu u regiji Lugansk poginulo je 60 ljudi.
ljudi. Trgovački centar i dva hotela pogođeni su ruskim hipersoničnim raketama u lučkom gradu Odesi. Ruske snage nastavljaju s naporima da unište infrastrukturu tvornice Azovstalj, gdje se skrivaju posljednji branitelji grada. Pomoćnik gradonačelnika Mariupolja rekao je da je najmanje 100 civila ostalo u Čeličani. Premijer Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković najavio je novi posjet na najvišoj razini dužnosnika Europske unije Sarajevu. Razlog posjeta je pronalaženje zajedničkog jezika, između ostalog i o promjenama izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Smatramo da Hrvati trebaju birati svoje predstavnike, jer samo na taj način će Bosna i Hercegovina kvalitetno funkcionirati. I zato želimo to učiniti uz partnerstvo i dijalog sa drugim državama, sa našim međunarodnim prijateljima i saveznicima, koji su isto tako prijatelji Bosne i Hercegovine, i tražiti rješenje kroz dijalog, ne kroz otuđivanje i partnera i Bošnjaka. Bez dogovora s njima nije realno da se dogovor postigne. Dakle, to je vrlo važno da razumijemo. Dakle, ne može jedna strana nametnuti nova zakonska rješenja. Ta rješenja moraju doći kao plod dogovora. HDZ Bosne i Hercegovine i stranke koje čine HNS izlaze na izbore uz zajednički nastup za člana predsjedništva BiH, ali i zajednički nastup u Republici Srpskoj. Zaključeno je na sjednici HNS-a. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i HNS-a Dragan Čović je rekao da bi se idući razgovori o izmjenama izbornog zakona mogli dogoditi već 22. svibnja. Izborna utakmica je krenula. A prema političkim stavovima koje čujemo, utakmica je počela prljavo s ucjenama, izbjegavanjima, taktikama. Najveći problem na terenu i dalje, izmjene izbornog zakona BiH. Tako i očekivanja kao i dresovi različiti. Za HDZ BiH glavni protivnički problem je SDA, koja, kažu, izbjegava razgovor mjesecima. Kako sami ne mogu, i ovaj put će na terenu biti potrebna logistika međunarodne zajednice. I to već ovog mjeseca, u kojem je i HDZ BiH najavio izlazak na izbore. Mi smo se danas dogovorili na HNS-u, zajednički idemo na iduće izbore, svjesni ovih iskušenja, svjesni uloge Središnjeg izbornog povjerenstva, političkog atmosfere koja se gradi, jer mislimo da može biti mnogo veća šteta ako bi napravili jednu drugačiju kalkulaciju oko izbora. A u kalkulacijama i javnom prostoru već prisutna ideja HDZ-a o institucionalnoj i organizacijskoj strukturi Bosne i Hercegovine uz pravna i politička sredstva. Sve je sažeto u zaključku 7 HNS-a. I to je alat ako ostalih 6 zaključaka ne bude ispunjeno, ponovio je Čović, odnosno ne dođe do izmjena postojećeg zakona. Nije želio komentarisati izjavu predsjednika Hrvatske o trećem entitetu. Te elemente kako šta treba sjesti, i mislim da smo se malo prije zaključili da će prva točka našeg zajedničkog rada biti implementacija zaključaka izvanrednog sabora, a u biti to je 7. zaključak, jer ni 6, ako dođemo do tak da se ništa nije realiziralo, 7. se i definira tako. Ako to ne bude, onda ćemo morati ići u tom pravcu. Nema ni jedne reforme koja će se u Bosni i Hercegovini odvijati i dešavati, koja bi dodatno ili etnički ili teritorijalno dezintegrirala Bosnu i Hercegovinu. Postoje i moguće su samo reforme koje će Bosnu i Hercegovinu reintegrirati, dodatno reintegrirati i tako reintegrirano odvesti u Europsku uniju i u NATO savez. I upravo je i lider SDA rekao da novi razgovori, pa i uz prisustvo međunarodnih zvaničnika, neće donijeti značajne rezultate jer je politička atmosfera pokvarena. Ni opozicija nije daleko od tog stava. Kažu, nemoguće je na pola utakmice mijenjati pravila. Promjene izbornog zakona nema ništa. Da li će biti pritisak da se to uradi? Da, hoće. Ali to se neće desiti, to već sada znamo da će biti tako. Tako da jedino što se može desiti jeste nekoliko dana opet dizanja tenzija na izbornom zakonu, koji jednostavno sada kad su raspisani izbori posebno nema šanse da bude usvojen. I dok svako igra tek na svojoj strani terena, teško da može biti dogovora. I dok se jedino lopte odgovornosti prebacuju, stranke odlučuju da izlaze na izbore uz svoja pravila i uslove. Pitanje je ko će zadnji svirati kraj utakmice. Projekt registracije nekretnina i dodatno financiranje kojim upravlja Federalna uprava za geodetske i imovinsko-pravne poslove na osnovu sporazuma o zajmu,
potpisanog između Bosne i Hercegovine i Međunarodne banke za obnovu i razvoj IBRD, bila je tema konferencije za medije koja je održana u Sarajevu. Više informacija donosi Hatka Nezirević. Federalna uprava za geodetske i imovinsko-pravne poslove u saradnji sa Federalnim ministarstvom pravde i u partnerstvu sa općinskim sudovima i jedinicama lokalne samouprave trenutno provodi aktivnosti sistemske registracije nekretnina u Federaciji Bosne i Hercegovine. Direktor Federalne uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove Željko Obradović kazao je da je do sada 1,24 miliona vlasnika i suvlasnika uknjižilo svoje nekretnine u okviru projekta registracije nekretnina i time zaštitili svoja prava na njima, čime su unaprijeđene i pretpostavke za siguran pravni promet tim nekretninama. Evo izjava. Do danas je 57,8 podataka zemljišnih knjiga katastra u Federaciji Bosne i Hercegovine usuglašeno, riješeno. Ako imamo na umu da je 20% teritorija urbana sredina, mi smo preko 50% tih podataka već usuglasili. Zahvaljujući projektu je, znači, preko 1.200.000, ako ćete točno, 1.239.341 vlasnik i suvlasnik riješilo pitanje statusa svoje nekretnine, riješilo pitanje vlasništva svoje nekretnine. To je preko 1.000.000 parcela i negdje oko 135.000 etažnih jedinica stanova u Federaciji Bosne i Hercegovine. U više navrata smo zajedno insistirali da donesemo zakon o elektronskom potpisu. Traži se i tražilo je se rješenje da se to treba. Prvo su bile stajališta da to treba biti usvojeno na državi, međutim i sami ste svjedoci kako to teško ide. Mi moramo dodatne napore uložiti da to uradimo u federaciji. Niko neće ulagati u državu gdje nije siguran i gdje knjige i gruntovne katastarske nisu uređene, a mi smo evo imali taj problem i evo ga sad ga rješavamo. Tako da u stvari od ostvarenja ovog projekta registracije nekretnina koristi su mnogo šire, a ne samo u zemljišnom sektoru. Recimo, ovi podaci iz katastra mogu se koristiti za brojne svrhe, za procjenjivanje vrijednosti zemljišta, za prilagođavanje klimatskim promjenama, za ublažavanje posljedica katastrofa itd. Također, jedan od ciljeva ove konferencije je i upoznavanje javnosti o značaju registracije nekretnina, pravima i obavezama vlasnika da upišu vlasništvo i suvlasništvo na nekretninama, te s važnošću vođenja ažuriranih evidencija. Jedan od ciljeva je svakako integrisati baze podataka zemljišno-knjižnih, katastarskih, a sve u svrhu osiguranja pozitivnog okruženja kako bi se otvorila vrata investitorima. Hatka Nezirević, BKT1, Sarajevo. Pred sudom Bosne i Hercegovine danas je nastavljeno suđenje ministru sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmi Cikotiću. Cikotić je optužen za zlouporabu položaja dok je obavljao funkciju ministra obrane Bosne i Hercegovine. Tužiteljstvo ga tereti da je oštetio proračun BiH za 9,7 milijuna maraka. Na suđenju bi trebalo da se kao svjedoci tužiteljstva BiH saslušaju tadašnji zamjenici ministra obrane Marina Pendeš i Živko Marijanac, te Nisa Čaušević, koja se zbog bolesti nije pojavila na prošlom ročištu. Udruga BH Novinari predstavila je u Sarajevu istraživanje indikatori razina medijskih sloboda i sigurnosti novinara u Bosni i Hercegovini 2021. godine. Riječ je o godišnjem istraživanju koje između ostalog obuhvata statističke podatke o napadima, prijetnjama i pritiscima na novinare u Bosni i Hercegovini. Tijekom 2021. godine u bazi napada na novinare na stranici safejournalist.net registrirano je 26 slučajeva napada, prijetnji i pritisaka na novinare i medije u Bosni i Hercegovini, među kojima i 3 fizička napada. Najbrojniji su bili slučajevi prijetnji i zastrašivanja novinara, kao i različiti oblici pritisaka, koji su često dolazili od predstavnika institucija s različitih razina vlasti. Linija za pomoć novinarima, koja djeluje u okviru udruga BH Novinari,
Prošle godine je zabilježila 71 slučaj kršenja novinarskih prava i medijskih sloboda. Eksterna matura u osnovnim školama Tuzlanskog kantona je okončana i rezultati će biti poznati u narednim danima. Uskoro slijedi testiranje znanja srednjoškolaca. Proteklih godina podaci su pokazali da je znanje učenika ispod prosjeka. Cilj eksterne mature učenika završnih razreda osnovnih i srednjih škola je rangiranje kandidata za upis u dalje školovanje, ali i identificiranje nedostataka i stalno poboljšanje kvaliteta rada u školama. Mi pokušamo svake godine, dakle, kad dobijemo rezultate, poslati svim školama na uvid rezultate sa određenim, sa analizama koje smo mi uradili, po određenim oblastima, predmetima i pokušavajući dati naznaku školama na koji način trebaju popraviti. Međutim, koliko se to sprovodi u praksi? Rezultati iz prethodnih godina ukazuju da znanje nije na zavidnom nivou, nerijetko i ispod prosjeka za pojedine predmete. Razlozi su brojni, kažu nadležni, a nastavno osoblje smatra da je korištenje tehnoloških dostignuća ključno. Treba raditi na tome da se izmijeni nastavni planovi i programi, da se prilagode savremenim tokovima, potrebama tržišta rada i da znanje bude usmjereno na jedno funkcionalno znanje koje će učenici primijeniti nakon završenog obrazovanja. Prevaziđen je način učenja lekcijskog, prevaziđen je način samo puke reprodukcije sadržaja. Djeci su sad dostupne mnoge informacije, to ima i pozitivnih strana. Mi djecu moramo pripremati i to nam je velika mogućnost na kritičko mišljenje. Podsjetimo na rezultate PISA istraživanja 2019. godine koji su ukazali da je svaki drugi učenik u Bosni i Hercegovini funkcionalno nepismen, ali za nadležne to nije bio alarm. Posebice Evropa, gdje je Bosna i Hercegovina dio Evrope i tekako velikim koracima ide naprijed, da ne govorim za cijeli svijet, i da evo Bosna i Hercegovina pokušava prati donekle taj korak, međutim mislim da puno više treba biti ulaganja u kapitalne ulaganja u obrazovanje. Druga strana medalje, prema riječima stručnjaka, su i društvene mreže, zbog čega odgovornost snose i roditelji. Da društvene mreže mijenjaju sliku o njima, da društvene mreže prebacuju fokus djece na neke stvari koje ih eventualno odmiču od učenja i od raspodjele, pravilne raspodjele dinamike dana, također raspodjele prioriteta. Ono o čemu se rijetko glasno govori je i činjenica da se politika u obrazovni proces uvukla duboko, dok traje borba za raspodjele direktorskih fotelja, stranačka zapošljavanja, reformu obrazovanja u Bosni i Hercegovini ćemo izgleda još čekati. Ako dočekamo. U svjetlu kontinuiranih poskupljenja i priče o potencijalnoj nestašici hrane, u Bijeljini su povećana izdvajanja za male i srednje poljoprivredne proizvođače. Naime, Agrarni fond u ovom gradu povećao je proračun za poticaje za sve grane poljoprivrede. Godinama je bilo 1.100.000, da kažem, 12 godina je budžet bio, da kažem, 1.100.000. Prošle godine smo povećali za 300, ove godine smo za 300, naravno, vjerovatno ćemo i rebalansom budžeta morati povećati ovaj iznos. Tako da je neka moja procjena da će negdje oko 2 miliona biti isplaćeno ove godine, a to govorim iz razloga jer smo imali, okrugle stolove sa udruženjima poljoprivrednih proizvođača. Imali smo tri javne rasprave, dvije su bile za program korištenja sredstava koji je usvojen na zadnjoj skupštini grada, ali tom prilikom smo već pričali o pravilniku. Sedam osoba je poginulo, a najmanje 200 je ranjeno u naselju u Kolumbu, komercijalnoj prestolnici Šri Lanke, u prosvjedima zbog kojih je premijer Mahinda Rajapaksa podnio ostavku. Nakon što su ih napale vladine pristalice, prosvjednici su zapalili nekoliko kuća koje pripadaju obitelji Rajapaksa i zastupnicima. Demonstranti nisu zadovoljni načinom na koji je sada već bivši premijer i njegova vlada rješavala ekonomsku krizu u zemlji, te su pokušali upasti u njegovu rezidenciju dok je on još bio unutra. Prosvjedi su doveli do policijskog sata diljem zemlje, koji je produljen do srijede ujutro, jer vlasti nastoje suzbiti nasilje. Mnogi prosvjednici još traže ostavku i predsjednika Gotabaya Rajapakse, brata premijera Mahinde. U
Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine u okviru 8. internacionalne konferencije Sarajevo i svijet otvorena je izložba 4 bosanska grafičara iz Sarajeva. Postavka donosi radove autora koji su se suprotstavili uniformiranosti današnjice i suvremeno vladaju svojim umjetničkim svjetovima. Izložba koju je priredio akademski grafičar Admir Mujkić predstavlja nastojanje njegovih kolega da se posvećenošću viteškom zanatu i umijeću tiska odupru eroziji svih društvenih vrijednosti koje nosi današnje društvo. U stremljenju da u pitanju o Sarajevu kao simboličkom i faktičkom sadržaju svega bosanskog budu otkrivena i dužnosti i prava pojedinca u njegovom traganju za višim nivoima bića, prihvaćena su kazivanja autora kao važna strana osjećanja, shvatanja i tumačenja odnosa središta i cjeline. Kako otisak da je jedan određeni utisak na samu tu publiku, jer je generalna umjetnost na veoma, veoma lošijem jednom nivou, upravo se zbog toga i dešava ova izložba, jel, i naš ovaj sastav 4 autora, jel, bosanske grafike, da bismo zapravo mi taj, jel, otisak uveli, jel, u što ljepši auditorij, jel, i da bi se što veći utisak ostalo na publiku, na sve nas koji konzumiramo umjetnost i živimo. 4 autora autonomno vladaju novim medijima koji nisu ovladali njima, jer se u izloženim radovima jasno osjeti atmosfera iz ateljeja gdje suvereno vladaju grafička ploča i grafički otisak. Upravo ostavljanje otiska danas, kada dominiraju krivi i lažni izazovi, bio je prilično težak zadatak za umjetnike. Na maštovit način iskoristili su i simboliku maske. Iskoristio sam je zato što u suštini njena simbolika nas, jel, odvaja od individue, odvaja nas od jedne osobe i zapravo koncept rada onda stavlja u polje neke univerzalne poruke. Iza te maske može se pronaći svako od nas. Izložba 4 bosanska grafičara iz Sarajeva postavljena je u okviru 8. internacionalne konferencije Sarajevo i svijet. Za javnost će u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine biti dostupna do 23. maja. Večeras će biti nastavljena MTL Premier Liga Bosne i Hercegovine u nogometu. Na rasporedu su prve dvije utakmice 30. kola, a riječ je o dva gradska derbija. Sarajevo će dočekati Željezničara, novi prvak Zrinski tim Veleža. Treneri sve 4 ekipe istakli su kako protiv velikih rivala žele pobjedu. Mislim da smo naučili od zadnjeg poraza, tako da bit će tu puno borbe, puno adrenalina, puno, eto da kažem, te stvari. Međutim, moramo da nađemo neki fudbalski moment, da iskoristimo svaka greška koju nam Željo pruži, da probamo da zabijemo gol i da dođemo do pobjede. Respektujemo protivnika, ona je vrlo dobra ekipa. Mi smo imali malo kadrovskih problema u toku ove sedmice. Subašić nam nije nijedan trening odradio, bio je bolestan. Blažević ima malo distorziju zgloba. Onaj Čerimagić je već duže povrijeđen, tako evo nadamo se imamo još jedan trening da će svi ostali zdravi ako Bog da sutra dočekati utakmicu. Utakmica za prestiž, sigurno, svi vole pobijediti naravno, mi ćemo se, pripremamo se najnormalnije koji stalno do sada. Rezultatski nije toliko važno, ali normalno ne možeš doći na derbi, igraš na 2 gola na terminu pa želiš da pobijediš, a ne da dođeš na utakmicu sa Zrinskim i Veležom, a da kažeš nije te rezultat važan.